Posebno želim da se svima vam zahvalim što ste tu dužnost prihvatili, jer čovjek je jači kad ima ti uz nas. Ovom prilikom, kada gledamo ovako, sve ste vi radni ljudi, ljudi koji gađa po ovom grad i ovdje imamo kombinaciju mladosti i iskustva. Ja ću posebno ovdje dva čovjeka i starnice s kojima sam najviše učio, o svog profesora Rasima, svog kolege i direktora, jer on je konstantno sa mnom u timu ovdje, svog kolege Enesa Šeća koji je godinama tu i vi pojedinačno, ovdje ima jedan veliki broj ljudi učenika koji su danas ovdje uz nezavisnog kandidata, u svoj grad, u svoju mjesnu zajednicu, u svoju porodicu i želim posebno da kažem jedno veliko hvala svim građanima općine Bugojno koji prate moj rad, svim mojim Bugojnim i Bugojanci i mogu s ponosom kazati kad je krenula predizborna kampanja nisam ni sumnjao da će imati ovakvu podršku. Vjerujte, ovo kandidiranje je došlo u snagu. Ova podrška je došla iz naroda. I ovo što danas imamo je iz naroda. Ja sam uvijek bio pobornik toga da skupno sa svojim građanima, sa svojim najbližim timom gradimo ovaj grad. Neki nam zamjeraju šta to nismo uradili. Ja ću samo obrnuto to kazati. Sa današnjim datumom samo da povučemo jednu paralelu i da se vratimo u prošlost da nijedan ovaj projekat ne postoji koji ga sam zasnio. Vidjeli bi kako graditi. Pa je postavili pitanje. Šta je to bilo i kakav je to vremenski period da smo mi morali u zadnjih koji 15 godina posle ratnih našim mjesnim zajednicama napraviti 80 km puta. Imamo mjesec zajednice da smo jednom pravcu radili 15 km puta. Ja sam ponosan kao načelnik što sam bio tim i to uradio skupno s vama i sa svojim sugrađanima. Danas nije daleko do Novoga, danas nije daleko do Dračičica, ni Poriče, ni Kula, ni Drvetine, ni Glavice, i sve naše mjesne zajednice i nama je ostalo još evo, hvala Bogu, s ponosom mogu danas kazati da je 16.30 spojena treća u Rovu. Roma je dobila asfaltni put u dužini od 15 km. Jer da smo ga radili puno, a smo ga završili, hvala Bogu. Imamo spojiti još Kloviće, imamo spojiti Pavice, imamo da postoje samo tri pravca, izlatište, to su tri Duboka, Kumu i Goruše. Ovdje ću kratko iznijeti samo segment platforme. Platforma za period 2016-2020 obuhvata 4 segmenta. Obuhvata infrastrukturu, kratak presjek urađenost i novi projekti. Posebna je akcenat i strategija urađena za ekonomski razvoj. Nećemo reći oporavak. Mi smo već podobno pokrenuli u tom procesu i vidite danas, hvala Bogu, da nije bilo krize 2011. 12. 13. godine, svi ovi započeti projekti koji su danas vidljivi ovdje u Bugojnu, oni bili zašli. Možemo pobrojati projekta. Nastala je nova bolnica Trstije. Znamo da imamo i Bugojnu. Ona će u konačnici imati 300 zaposlenika. Ovi dana treba da se otvori tvornica vode. Objekat je završen. 19 hektara plasteničke proizvodnje imamo na Kopčinu, svi se smijali, ali vjerujte, danas postoji što kaže otvori Google, bit će poznati po Google kad vidiš te plasteničke znači nasade koje imamo, znači proizvodnje oraske, 52.000 metara kvadratna će biti znači korisno prostor. Idemo dalje, Rostovski plato, svi su nas napadali, Rostovski plato postaje jedan turistički centar, to je investicija jedna najveća federacija, 10 miliona eura. 3 mjeseca smo nas nesve bili blokirani, hvala Bogu, nastavili se. Potočan je prekrasan objekat sa negdje mogućnošću izvoza do 5 tona ribe. Vi znate da je naša domaća firma jedna došla ovdje u Trevenu, da već negdje prima oko 300 radnika, da je kupljena nova zemlja koja
znači koboda, negdje u posljednjih između 1000 i 1500 rada. To je domaći prihod. Ovih dana potpisan sam predugovor sa španskom firmom za fabriku Poleke, negdje oko 700 do 1000 uposlenika četiri. Idemo dalje. Na ovoj varijanti kad gledamo, vi znate da nekad su galane, naravno što će nam trgovinski centar, vi danas imamo evo mogućnost da će doći bijela tehnika, proizvodni lanac da se radi u buto i kombinacija nekad gorenja i neke pire sa robotom u području općine Bugojnike. Imam za namjeru da kažem da će biti nove domaće dvije firme. Vraća se jedan pogon prerade mesa, domaća proizvodnja, bugarska proizvodnja. Otvaraće se jedan veliki autoservis, domaći, znači investitor, bugarski investitor. I na kraju ću kazati još ovdje, imamo kasarnu gdje smo vratili negdje oko 80 hektara i to će biti najveći projekat na području, ne samo Bugojnice, već i čitave regije, čak i dalje. I onda pričaju jednu priču, šta je sa privrednicima, šta je sa ljudima, vjerujte, dok sam način, smo se malo izučili ovdje oko toga, svi oni koji imaju uradnu dokumentaciju u registrovanu firmu u području Bugojna, kantona, entiteta, odnosno federacije i države, mogu razvijeti i mogu raditi ovdje Bugojnu. A svi oni leteći neki uvozni stranci koji dolaze ovdje samo radi promjene i napisa da budu oni Bugojni, više ćemo favorizirati domaću proizvodnju, nego stranu proizvodnju. Svi prijatelji, svi imaju znanje, koji su podnijeli zahtjev ovdje u području lokalne zajednice, niko nije odbijen. Svi su mogli početi raditi odmah danas, a dokumentaciju smo radili. Ja vjerujem od Boga da već sad imamo mnogi 10 projekata koji će biti omogućiti da još više povučiti ovaj grad za razvoj. Često puta pričaju šta ste još uradili. Pa vidite koliko smo mostova napravili, koliko smo sportskih terena napravili, da smo sportskih terena. Pa zamislite sad da nemamo te sportske terene. Mi danas imamo u svakoj mjesec zajednici sportskih terena, ono nogometno igralište, hvala Bogu da to imamo, to je pun pogoda, to je ponosno za NATO. Gledajte, ili basketanje, ne bi pravili da nemamo djeci koji tu imaju. Koliko imamo sportskih klubova? 41 sportski klub imamo na području lokalne zajednice. Napadaju zbog kulture. Ja mislim da je grad Bugojno sa najviše manifestacija u području Bosne i Hercegovine. Na broj stanovnika. Napada na šta to radimo za mlade. Grad Bugojno je dao i dača pogoda u budućnosti. Svi studenti koji apliciraju kroz ove godine u radu, 309 stipendija dobili su naši studenti. Hasto fondacija 60, kad uzmemo tu cifru, to je negdje 400 stipendija s onim drugim koji imamo, pa malo gradova ima ovo reći studenta koliko mi imamo stipendija. Ivo ću te razliku. O poljoprivredi galama, priči, kritiku. Mi imamo pod rastom 400 hektara zasada. Poticaj općina Bugojno ima veći nego što ima kantor. To nije malo. Kad govorimo o segmentu penzionera, kažu u Bugojnu se ništa nije radilo. Evo jedan sam podatak. Od dvije školske 2004. 2005. do danas diplomiralo je tačno 5300 maturanata. Od tih 85% je otišlo na mirovinu. Idemo drugi podatak govoriti. Često puta govori stopa nezaposlenosti je loša. 2004. godine imali smo podatak 3200 penzionera i oko 4200 zaposlenih, negdje oko 8000. Danas uzmite taj podatak pa ćete vidjeti koja je cifra i daleko veći broj i mi smo na jednom većem prosjeku Bosne i Hercegovine, neko ovo što govore pojedinci i pričaju se kao idimo živjeti u nekim drugim živjeti, u drugim gradovima, grad, općina, nije matematička formula. Kad bi bila matematička formula, vjerujem da bi mi znali prepisati tu matematičku formulu i kazati kako treba raditi. Kažu nam da nemamo dovoljno povezno sa višim nivoima vlasti. Nije istina. Prvi projekat, jedan od prvih projekata međunarodne zajednice koji je napravljen je projekat Hrvac. Vidite se svi noću gledati na emisiji šta govorimo o projektu Hrvac. To je projekat koji je uvezao čitav kanton 370.000 eura i išli smo ka tome da se razvija turizam.
Kad sve ovo finaliziramo i sve kažemo, vjerujte, ponosan sam da sam skupa s vama u radu. Ovo nije jedan pojedinac, ovo nije čovjek, jedan radnik, to smo radili svi. Bez vaših ideja, bez vaših inicijativa, a imaj podate da kažete. U zadnje vrijeme često puta govorim kako se radi ove mjesne zajednice. Vjerujte da su mjesne zajednice u prosjeku ukupno između 30 i 40% sredstava. Pogledajte podatak. 15.000 metara kvadratnih samo je usađeno kocki. Pješačku zonu mislim da nema niko ovako koji mi ima. Grad kao grad, nemamo ni jedne ulice koja nije neka slica. Itere, ulica Slobodi, Bosanska, Vlati, Rijen, Sulka, Nakar, Vlada, Kulibar, sve su ponovno urađene. I kad počnemo pričati po nekim malim detaljima i dobijem se imena, i ja kažem u svom tome mandatu, treće, dobio se dva imena. Dobio sam ima imen, kad smo radili kružne prstenove, gospoda Prstenova, to je lijep naziv, malo dobro da sam dobio to ime. Kad smo postavili piramidu malo, ja sam samo razmišljao s jednim timom koji se bliži bio, kaže ovako, postavit ću imi svoju malu piramidu, kad ima visoku piramidu, onda sam postao, kaže Hasan treći faraon. To su sve lijepa imena, to su imena kod vas, iz naroda. Ne daj Bože da bude čovjek lopov, kriminalac i ulici. I evo, sve ovo što smo radili, vjerujte se ponosan da se skupa s vama krenuo u proceduru i ako Bog da mogu kazati i ovdje svi še napoz glavati svima onima i koji ne podržavaju i koji ne podržavaju i koji podržavaju projekte za Bugoj. Rastemo na terenu i vjerujemo ako Bog da će ova cifra biti veća 2016. nego 2012. zajedno dalje za modernije, bolje i ljepše ugovorimo budućnost. Hvala vam na pažnji za ovu drugu tačku. Ova prva tačka me natjerala da kažem da ćemo napraviti samo dvije preskonferencije. Napravili smo jednu preskonferenciju na prekrasnom platovu kulturno-sportskog centra. I napravit ćemo drugu preskonferenciju. I kaži, mnoge nedaće smo preživjeli, vjerujte da su svi planirali i gledali nas kad ćemo mi zakazati svoj predizborni skup. I tu smo imali probleme. Imali smo problem dok toga to su nas mnogi htjeli sa svojim skupovima otvoriti sa našim skupom. Vjerujte, gledali ste svima televiziji da je naš predizborni skup bio zakazan 30.9.5.19. Ali da ne bi pravili problem, da ne bi kažem ljudi kako se načelnik i njegovi ljudi oko njega okupljaju, ovo je tim, da vam kažem, istina, ovo je prvi dio tima do načelnika. Još imamo jednu malu operativu, ovdje je samo jedan dio toga tima na čelu sa našim McKenzijem, ovdje, onaj drugi dio tima nećemo davati, znate koji je u tom drugom timu, ali imamo 950 operativaca koji će raditi ove izbore za nezavisne kandidate. I ja mislim da je to ključ, ako Bog da, da naše mjesne zajednice skupa sa gradom pokažu i da oni ljudima koji pokušavaju sad kukovima ponovno uzeti u svoje ruke jer su šutili, a oni su radili ovakvu privatizaciju kako jesu, oni su doveli kukovima onako kako je bilo. I sad kad Bukovina dobijamo oblike, kulture, kulturnog rada sa svojim mjestnim zajednicama, kad se javljaju i kapitali, ponovno su narasli apetiti da uzmu Bukovina u svoje ruke. Vjerujemo u Boga da naš grad to zna, da naši građani to znaju, da naši Bukovijani i Bukovijanci znaju i vjerujemo u Boga, neću reći treće, već kažem da ćemo u Boga već drugo do 12 sati slaviti našu žlogu. Hvala vam što ste danas došli na ovaj skup, a sad ću vas službeno pozvati kao nezavisni kandidat, jer vi ste ovo pravi. Ovo su pravi. Mnogi nisu smjeli zakazati predizborni skup. Mi smo zakazali predizborni skup petak, 30.9. u 14 sati. Ja sve svoje Bugojanke i Bugojance, bez obzira
da li bili za nezavisne kandidate, poziva da samo čuju što se zato pred Gospodom govori i da uporedi roka kako dugo je želi, u kojem pravcu idemo i vjerujemo oko Boga, često puta ljudi bježi od nada veselje. Bugojno, Bosna i Hercegovina jeste šareni čilin. Šareni čilin i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba, i Roma, i svi oni koji živi na području našeg Bugojna, i ostali koji živi ovdje i naše Bosne i Hercegovine. Na kraju, dragi moji prijatelji, dobro ste danas koje boje i ove pozivnice. Radit će 15 timova koji će podijeliti u svaku kuću ovu pozivnicu. Nemojte da vam bude teško. Doći kod Boga u svoj grad, obaviti svoju dužnost i vjersku, doći u grad, obići ovo popiti kafu, pijeti obići i u 14 sati na vrat se nabijem i da vidite s kojim problemom izlazi nezavisni kandidat. Sa ovim završavam press konferenciju. Hvala vam.